februara ove godine Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine je proslavio svoj 130. rođendan. Dakle, proslavili smo 130. obljetnicu od osnutka od 1888. godine. Od tog trenutka Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine počinje se razvijati i jačati kao najvažnija kulturna i znanstvena institucija u Bosni i Hercegovini. Od svog samog početka ima tri odjeljenja. To su odjeljenje za arheologiju, odjeljenje za etnologiju i odjeljenje za prirodne znanosti, a od 2015. godine njima se pridružuje odjeljenje za konzervaciju. Uz ta četiri odjeljenja također trebamo izdvojiti i znanstvenu biblioteku te botanički vrt koji se nalazi u sredini između četiri zgrade ovog muzejskog kompleksa. Sam kompleks u kojem se trenutno nalazimo je izgrađen 1913. godine prema projektu Karla Paržika i sastoji se od četiri zgrade paviljonskog tipa u kojima su smještena dakle ta tri odjeljenja i biblioteka te uprava. Od svog samog početka, dakle od 1889. godine, Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine izdaje i stručni časopis, glasnik Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine koji gotovo pa neprekidno izlazi i do danas. Ono što je bitno spomenuti za taj časopis je da je od samog početka on izlazio bilingualno, odnosno ista verzija tog časopisa od 1893. godine je izlazila u Beču sa člancima na njemačkom jeziku, te je to u stvari prvi primjer na ovim prostorima stručnog znanstvenog časopisa koji je izlazio na dva jezika. Na samom početku etnologija djeluje zajedno sa arheologijom. Kao samostalan odsjek odvojila se tek kasnije kada se naime stekli uslovi za to, kada je se u socijalističkoj Jugoslaviji obrazovao veći broj kadrova i kada su u Sarajevo mogli doći školovani etnolozi koji su osposobili, da tako kažem, etnološko odjeljenje kao samostalno odjeljenje Zemaljskog muzeja. Dakle, ekspanzija ili razvoj odjeljenja kreće i negdje tek od 60. godina prošlog stoljeća. Kada govorimo o odjeljenju za arheologiju, bitno je napomenuti da od samog svog osnivanja uposlenici tog odjeljenja su posvećeni nekoliko stvari. U prvom redu radi se o arheološkim istraživanjima, zatim bave se sistematskim prikupljanjem građe, njihovo obradom te iste građe te objavom u stručnim i znanstvenim časopisima. Osim toga, vrlo je bitna naravno i muzeološka djelatnost kao elementarna djelatnost jednog muzeja. Trenutno je na odjeljenju za arheologiju moguće vidjeti dva stalna postava, Bosna i Hercegovina u antičko doba i Bosna i Hercegovina u srednjem vijeku. Inače, mi pratimo klasičnu trodijelnu podjelu, gdje uz ova dva razdoblja je još trebalo bi biti prezentirano i razdoblje prapovijesti. Nažalost, taj stalni postav nije postavljen nikad nakon 1995. godine i trenutno nam je to najveći projekt u stvari na kojem radimo. Izložba s kojom smo proslavili 130 godina postojanja Zemaljskog muzeja, koju je pripremila naša najstarija radnica, napravila je ovu vrijednu izložbu i to je riječ o fragmentima tepiha iz Safavidske dinastije 17. stoljeća, Marica Filipović. Niz radionica, moram istaći, koji su pripremili moji kolege Ernis Šljivo, Samir Avdić, uz pomoć kolegice Enise Curić, a koja su trebale, dakle te radionice su trebale da približe onu našu najmlađu publiku muzeju, da razviju određene strahove, eventualne kojih imaju ta djeca prema ovoj velikoj instituciji i da razviju ljubav prema ovoj velikoj instituciji, jer to je i naša buduća publika, a i trenutno najdraža. Što se tiče stalnih izložbenih postava koje posjetitelji trenutno mogu vidjeti, riječ je dakle o dva postava, Bosna i Hercegovina u antičko doba i Bosna i Hercegovina u srednjem vijeku. Što se tiče ovog prvog u kojem se trenutno i nalazimo,
Riječ je o prikazu, odnosno o presjeku toga šta se dešavalo na teritoriji današnje Bosne i Hercegovine u razdoblju od 1. do 6. stoljeća, odnosno u razdoblju kada je ovaj teritorij bio uključen u Rimsko carstvo. Izložba je organizirana kronološko-tematski, dakle materijal je izložen kronološki od starijeg prema mlađeg, ali istovremeno podijeljen u različite teme kao što su vojska, naselja, religija, umjetnost i tako dalje, što predstavlja jedan od najboljih načina u stvari za lakšu prezentaciju velike količine materijala posjetiteljima. Na katu je drugi izložbeni postav Bosna i Hercegovina u srednjem vijeku koji je organiziran na jednak način, odnosno prati razdoblje od 6. do 15. stoljeća i najveći dio tog postava je posvećen razdoblju srednjovjekovne bosanske države, odnosno Bosanskog kraljevstva. Ono što obično predstavlja light motiv Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine je svakako Sarajevska Hagada, iluminirani rukopis iz druge polovine 14. stoljeća koji je nastao u Španjolskoj. Mi smo izuzetno ponosni, naravno, što posjedujemo jedan takav eksponat i naravno što se on nalazi upravo kod nas. Nakon nekoliko mjeseci obnavljanja prostorije u kojoj je smješten taj rukopis, konačno možemo najaviti da će svečano otvorenje prostorije biti 22. februara ove godine, te da će nakon toga posjetitelji moći i ponovno uživati u Sarajevskoj Hagadi.